U rubnim dijelovima Bilja, gdje se uglavnom nalaze kuće za odmor, bit će riješeno pitanje vodoopskrbe. Prema riječima načelnika Željka Cickaja, projekt je odavno napravljen, građevinska dozvola je ishodovana, a investitorska prava prenesena su na komunalno poduzeće Vodoopskrba Darda. Konačno smo krenuli i u tom smjeru rješavati, odnosno natječaj raspisan, izvođač radova odabran i radovi kreću ovih dana što se tiče izgradnje, negdje 1 km dužine. Vrijednost radova je, govorit ću u kunama, uvijek mi je nekako lakše jer i troškovnici su izrađeni u kunama, pa da ne preračunam, negdje 650 tisuća kuna vrijednost projekta. Jedni dijelovi luga također nemaju pitku vodu i taj dio je obuhvaćen ovime, tako da ide izgradnja vodoopskrbnog sustava i što se tiče luga, onih ulica koje to nemaju. A voda stiže i u Zlatnu Gredu. Zlatna Greda nam je izuzetno bitna zbog toga što je cijelo naselje, cijela pustara zaštićeno kulturno dobro. Bavimo se turizmom, Hrvatske šume puno ulažu u zeleni Osijek, mi kao općina ulažemo puno, također nemaju pitku vodu. Prvo i osnovno da bi vam turisti došli, da bi se nečim ozbiljno bavili, morate imati i to. Tako da i to je nešto što je prijavljeno, projekt gotov, vrijednost radova je negdje gotovo 2 milijuna kuna i ja se iskreno nadam, želim vjerovati da će to ove godine konačno zaživiti i biti gotovo. Ove godine u srpnju ponovno će zaživjeti i ribolovno prvenstvo, no prije toga 17. i 18. lipnja će se održati etno susreti u Bilju. Tradicionalno događanje koje će se održati ponovno u prostoru parka kod Eugena Savojskoga. Imamo izvođače, odabrane već izvođače, Vatra, Slavonske Lole i Divan Hanu. Divan Hana je bend jedan iz Bosne i Hercegovine koji se nekako svojim melosom uklapa u etno. Tako da evo, otvoren poziv apsolutno svima onima koji žele doći, jer i prošle godine smo pokazali, pretprošle ovih godina, da to znamo i možemo dobro organizirati. Posjećenost je pokazala da smo dobro to odradili i napravili. Evo, ja se nadam i želim vjerovati da će svi oni koji budu čuli, vidjeli da se to događa ovdje, održava manifestaciju, da će doći i sigurno neće otići razočarani. U organizaciju ove i drugih manifestacija uključena je turistička zajednica općine Bilje, a koju od sada vodi Senata Majić.